i na obrane Sjevernoatlantskog saveza. Republika Hrvatska sudjelovanjem u ovoj aktivnosti potvrđuje svoju solidarnost prema partnerima, dokazuje da smo vjerodostojna članica saveza predana zajedničkim ciljevima saveza. Poštovane pripadnice i pripadnici 4. hrvatskog kontingenta, aktivnosti koje vas očekuju su specifične izazove, kako za pojedinca, tako i za ustrojstvenu cjelinu. Uvjeren sam da ste svi vi, kao kontingent, ali svaki od vas, pojedinačno, spremni izvršiti dobivene zadaće te ostvariti zadane ciljeve u skladu s postavljenim pravilima. Čast mi je danas nazočiti u ovom ispraćaju i preneti vam pozdrave potpredsjednika vlade i ministra obrane Ivana Anušića. Vas sveukupno 64 pripadnika i pripadnica 4. kontingenta odlazi na odgovornu zadaću u susjednu na Mađarsku. Sudjelovanjem u ovoj NATO aktivnosti ojačane budnosti u Mađarskoj jačate vlastite sposobnosti i ujedno razmjenjujete vrijedna iskustva sa saveznicima i sa partnerima. Idete u Mađarsku, je li to vrhunac naše karijere? Pa nije, ovo mi je treća međunarodna misija, 2011. bio sam u Afganistanu, 2018. u Libanonu kao pripadnik UNIFIL-a i ovo je treća međunarodna misija. Očekujem da iskustvo prethodne dvije misije će mi olakšati rad u ovom međunarodnom okruženju. Pa jesmo, imali smo znači pripreme prije ovog samog odlaska, ostajemo tamo, upućujemo se na roku 7 mjeseci. Tako da obuka je bila kvalitetna i dobra i kažem da mislim da ćemo bez problema izvršiti zadaću i sa ponosom predstaviti oružane snage Republike Hrvatske. Nije gardijsko oklopno mehanizirane brigade i voditeljica sam tima za civilno vojno suradnje. Je li vam ovo prva misija izvan domovine? Ušla sam u sustav, bila sam kadet, završila sam vojnu akademiju. Ušla sam prije godinu, pol dana sam počela raditi, ovo mi je prva misija. Jeste uzbuđeni zbog toga? Pa naravno da jesam, imam potporu obitelji, prijatelja, bližnjih, ali naravno i potporu cijele zapovjedne satnije i svog tima. Može. Samo se za početak predstavite i malo nam o misiji kažete. Znači, pukovnik Antonio Tokić, inače zapovjednik motorizirane bojne Vukovi u sastavu gardijske mehanizirane brigade Hrvatske kopnene vojske, a ovdje ulozi zapovjednika kontingenta koji se upućuje zapravo na aktivnost ojačane budnosti u Republiku Mađarsku, aktivnost koja se provodi u sastavu NATO borbene grupe. Čuli ste sami, znači ovo je već četvrti kontingent, do sada su bila upućena tri kontingenta. Neke stvari su se promijenile odnosno na u sastavu znači kontingenta u odnosu na protekla tri. Kontingent danas broji 64 pripadnika, nisu svi danas bili ovdje. Razlog je taj što su već prije određeni pripadnici upućeni radi organizacije našeg dolaska. U sastavu kontingenta ovoga broji 10 pripadnica.